Ovih dana u SAD-u se vode debate o tome hoće li, treba li Joe Biden da se povuče iz kandidature za novi mandat. On sam kaže da ne odustaje, javnost podijeljena onako kako mi barem imamo informacije. Što vi kažete, kako je vaše mišljenje o ovome? Pa nije toliko važno što je moje mišljenje i što je mišljenje većinu glasača u Americi. Važno je mišljenje otprilike 1% ljudi koji će odlučiti ko će pobijeti ove izbore. I po meni, iako sam ja smatrao Joe Bidena prijateljem ličnim i Bosne i Hercegovine, smatram da sad je problem kako ta 1% vidi njega. A važno je da glasači vide jasno ko je Trump, Donald Trump, da je on opasno za Ameriku i opasno za slobodu kroz cijeli svijet. I kad donijete jednu sliku koja pokazuje gospodina Bidena kao možda nespreman za novu četvrtogodnu funkciju, onda to oduzima onu jasnu sliku, a to je da je Trump jeste problem za Ameriku, za američku slobodu i za slobodu kroz cijeli svijet.